U atarima semberskih sela ovih dana kombajni ubrzano skidaju kukuruz sa njiva. Vojislav Lukić iz semberskog sela Suvo polje kaže da, za razliku od ostalih kultura ove godine, kukuruz nije iznevjerio. Krenula je sezona, ove godine je dosta bolja godina za kukuruz. Prošle godine je bio prosjek neki 300 kila, ove godine je 600 prosjek kila po dulumu. Prošle godine je bila dosta bolja cijena, ove godine je dosta bolji rod, ali manja cijena. Ali šta ćeš, moramo rad. To što je kukuruz bolje rodio ratarima ipak nije za radovanje. Zbog afričke kuge uništena je većina svinja u Semberiji, pa je sasvim izvjesno da će se na tržištu stvoriti i višak kukuruza. Nije dobra situacija. Nije. Njima je pobijeno sve. Nemaju ljudi čemu da daju ovo stočnog fonda što ima, goveđeg stočnog fonda. To je sasvim dovoljno i previše ovo što imamo. U Semberiji je pod kukuruzom ove godine bilo zasijano oko 26.000 hektara. Višak na tržištu znači će i nižu cijenu. Cijena je od nekih 30 maraka, 31, 29, glavno cijena se vrti tu oko 30 maraka. Realno znači na ovu cijenu đubriva i znate vi na cijenu goriva 3 marke sa 6 tona, 5,5-6 tona, tu je nula, što bi rekli ljudi, bez zarade. Neizvjesna zarada od kukuruza na kraju dovodi u pitanje i plan jesenje sjetve. Najvjerovatnije, veće količine će se sijati domaće pšenice, neće se ići na original sjeme. Svima je razlog poznat. 25-30 maraka je bila u otkupu, to je zaista ponižavajuće u odnosu na cijenu 150-160 maraka sjemenske. Zašto se radi? Narod mora sijati. Svaka je godina sve teža i teža, ali mi moramo sijati rad. Šta će se i koliko sijati, još niko sa sigurnošću ne smije da tvrdi, ali ono što je sigurno je da će svega biti manje.